Spas ćeš, zavrtit ćete se u glavi. Česta je rečenica koju smo čuli kad smo bili djeca. Pod bunim okom vrtičkih teta, vrtnja, tapšanje po glavi, valjanje po podu. Ovdje su dobrodošli. Igramo se i valjamo se po podu. Vježbama rotacije utječe se na centar koji se nalazi vrlo blizu centra za razumijevanje. U ovom vrtiću bitne su asocijacije, simboli. Sima mrsko štrebanje ovdje ne postoji. Niki i Marulu pokazane su sličice. Oni će ispričati svoju priču. Sunce je prvo bilo pa su pali neki orasi, jedno jaje i onda je došao vlak i to pokupio. Sličice se pokriju, a petogodišnjak je zapamtio većinu pojmova iz prve. Vlak, sunce, orah, čašu. Sustav Nikola Tesla centar osmislio je dr. Ranko Rajović. Prije 6 godina u Zadru prva ga je primijenila Vedrana. Bitne su te tapšalice zato što obuhvaćaju akomodaciju oka, koordinaciju, klasifikaciju kad koji pokret, kad u koje vrijeme, prate ritam. Roditelji su oduševljeni kako im djeca pamte i misle. Moje dijete nekako puno napredovalo, poznaje, na primjer, više zastava nego ja. Mensa je ovaj program proglasila najboljim na svijetu, a izvrsna je to podloga za pripremu za školu. Prema povratnim informacijama, ovi mali pametnjakovići najbolji su đaci u školi.